Ne znam, zadnji put ih je bilo 5-6. Vidjet ćemo koliko ja shvaćam, natječaj završava danas, pa ćemo vidjeti drugi tjedan šta je konačna informacija. Jeste li razgovarali možda s nekim ko bi bio zainteresiran? Kako je rekla vaša kolegica, je bilo migova. Nije. Dobro, ako... Čekamo rafale, ne s migovima nema ništa. Ako, vas, ako ne budete zadovoljni niskim tko se pojavi, postoji li mogućnost da se ide ponovno u natječaj? Polako ćemo prvo vidjeti ko se javi. Znači, postoji procedura. Državno odvjetničko vijeće je to tijelo kojem se podnose molbe, zahtjevi, pa onda oni to gledaju da li je s formalnog aspekta sve kako treba, pa onda šalju u vladu, pa onda mi to gledamo. No, pričekamo malo, to nije još gotovo. Kad ćemo na izbore? Koji su razlozi zato što nema dovoljno, odnosno više zainteresiranih ljudi koji bi se... Zašto to mene pitate? Mislim, natječaj javan, mogu se javiti kogod ima uvijek, mogu se javiti 1000, pa nije to nešto što je naš problem. A smatrate da su uvjeti ljudi koji rade na takvoj funkciji sada trenutačno dobri i da je to mjesto koje je privlačeno različitim beneficijama, plaćom primjerice? Pa ne vidim da su nešto drukčiji status pravosudnih dužnosnika, dakle državnih odvjetnika i sudaca. Nisu to ljudi koji u hrvatskom društvu imaju manje plaće, recimo od onih koji idu na izbore i izlažu se svaki dan, barem mikrofonima, ako ničem drugom. A je li možda